Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Na početku još jedne emisije Konsenzus u programu Mreže TV i dobro nam došli. Naša današnja gošća je mlada gamerica, aktivna članica Splitskog kluba mladih, volonterka i splitski pupoljak. Njeno ime je Matea Bešlić. Matea, dobar ti dan i dobro nam došli. Dobar dan vama i lijep pozdrav svim gledateljima Mreže TV. Evo, s tvoje ime, dakle, vezuje se puno titula, puno epiteta. Od svega ovoga što sam ukratko samo nabrojao vezano za tebe, što je tebi najdraže? Kako kad trenutno možda čak volonterka i dopredsjednica kluba mladih Split. Da. Vjerujem da je puno ljudi u gradu čulo za klub mladih u Splitu, ali kada bih pitali čime se bavi, što je to klub mladih, vjerujem da ne bi znali odgovor, pa evo možemo li čuti odgovor od tebe. Može, naravno. Klub mladih Split je udruga za mlade koja postoji evo već 5 godina. Provodimo svakodnevno razne aktivnosti, predavanja, radionice, tečajeve. Također provodimo i volonterski program, tako da ovim putem također sve pozivam da nam se pridruže ako žele nekako korisnije iskoristiti svoje slobodno vrijeme. Mi smo tu svakim danom od 10 ujutro do 10 navečer. Uvijek je netko tu ili od zaposlenika, ili od uprave, ili od volontera. Tako da slobodno nam se pridružite i možete s nama skupa sudjelovati u ovim aktivnostima. Također, ako imaju neki svoj prijedlog za neki tečaj, za neku volontersku akciju ili humanitarnu akciju, također ih pozivam da nam se pridruže, da nam se jave ili putem naše Facebook stranice ili na mail ili sve jedno, uvijek će netko odgovoriti i svi su dobrodošli, naravno, sve naše aktivnosti su otvorene, besplatne, slobodne, tako da slobodno dođite u Ruđera Boškovića 20. Dakle, ovo je važno naglasiti, aktivnosti, odnosno edukacije koje provodi klub su besplatne za mlade. Je li samo za mlade ili se oni nešto stariji mogu isto javiti? Pa kao mi smo po statutu udruga za mlade, ali nama svakodnevno dolaze osobe i starije, čak imamo više starijih nego mlađih. Imamo par gospođa i gospode koji nam dolaze doslovno svaki dan na sva predavanja. Mi im svaki tjedan isprintamo aktivnosti tog tjedna, tako da oni dođu pokupe to da znaju popratiti, jer sa Facebookom baš stariji nisu, jeli, na ti. Tako da mi njima lipo isprintamo papirić, tako da oni sve mogu popratiti i doći. Svi su dobrodošli. Inače, gdje zainteresirani mogu provjeriti koje su sve aktivnosti kluba i koji su projekti trenutno aktualni? Najbolje vam je pratiti našu Facebook stranicu Klub mladih Split. Tu su sve novosti, sve aktivnosti, svi eventi, svi događaji koji mi organiziramo tu i promoviramo. Tako da najbolje vam je tamo vidjeti ili osobno dođite u Klub mladih Split bez obaveze. Mi smo tu, možete se s nama podružiti, imamo kavu, čaj, kolače. Uvijek je sve spremno za naše goste, tako da slobodno dođite, popričajte s nekim od volontera, vidite čime se sve bavimo i vidite što vas očekuje kroz sljedeći. Klub je osnovan 2014. godine do danas, evo dakle neke 3 godine. Što biste izdvojili ili što bi izdvojila kao najznačajniji projekt kluba? Klub postoji čak i od prije, ali baš aktivno je počeo 2014. kad smo dobili projekt ministarstva za provedbu programa Kluba mladih Split. Program je, su zapravo sve te svakodnevne aktivnosti koje mi provodimo. To smo dobili na projektu ministarstva, tako da zapravo to je zaslužno zašto klub postoji. Njime financiramo naše voditelje programa i projekata koji organiziraju svakodnevno te aktivnosti koje su zato besplatne za sve ostale. Tako da mislim da je to zapravo trenutno najvažniji projekt kluba bez kojeg klub ne bi ni postojao. Nedavno ste dobili i novac na natječaju koji je raspisala Europska unija, odnosno novac iz fondova Europske unije. O kojem projektu se radi i koliko ste novca dobili? To nam je zapravo prvi milijunski projekt. Mi smo to pisali. Svi su se uključili u to. Partner nam je Ekonomski fakultet u Splitu. Iskreno, stvarno se nismo očekivali da ćemo dobiti, jer smo relativno nova udruga. Dobijali smo neke manje projekte, tako da Europski fond nam je bio neki veliki zalogaj. Naravno smo priželjkivali, ali nismo bili baš sigurni da ćemo dobiti. I evo, nedavno nam je došla kuverta u kojem piše čestitamo, prošli ste prag, dobili ste 95 od 100 bodova. Projekt je ocijenjen s 95 bodova. Riječ je o Centru za društveno korisno učenje kojeg ćemo provoditi na 2 godine. Riječ je o iznosu od 1.198.000 kuna koji ćemo provoditi s Ekonomskim fakultetom u Splitu. Što taj centar sam po sebi podrazumijeva? Kakva će se tu znanja sticati?
Zapravo će se kroz taj projekt napraviti više aktivnosti. Jedna je osnivanje samog Centra za društveno korisno učenje na fakultetu, koji će provoditi razne aktivnosti i zajedno sa studentima provoditi razne projekte u budućnosti i planirati i provoditi. Druga stvar je pokretanje novog kolegija za društveno korisno učenje. Znači, to smo isto utjecali na to, kroz koji će profesori zajedno s mentorima iz udruga zajedno raditi na nekom volonterskom programu. Time se želi povezati zapravo fakultete sa volonterima i sa, odnosno s organizacijama civilnog društva. I na temelju ovih projekata i zapošljavate mlade osobe, odnosno edukatore. Jesu li to zapošljavanja na neodređeno, određeno vrijeme? Kako to sve skupa izgleda? Na ovom projektu ćemo zaposliti 10 novih osoba. Trenutno u klubu imamo 4 osobe plus 2 radna mjesta su nam sad raspisana, tako da ćemo kroz koji tjedan imati 6 zaposlenika. Ovih 10 nisu svi iz kluba, 5 je iz ostalih partnera, udruga koji su nam partneri. Svaka udruga će imati jednog koordinatora koji će zajedno s profesorima i studentima Ekonomskog fakulteta raditi na tom projektu koji je potreban za njihovu udrugu. Tako da ćemo imati 5 koordinatora koji će biti stalno zaposleni na 2 godine, koji će primati plaću, punu plaću. Zatim 2 osobe iz kluba mladih, voditelj programa, koordinator kluba mladih projekta i profesor Ekonomskog fakulteta koji će biti dodatno plaćeni za to što rade. Uz ovaj program koji smo sad spomenuli, ima li još nešto što je u ovom trenutku aktualno, nekakve možda radionice, edukacije koje bi mogle biti interesantne mladima, evo sad u ovim zimskim, jesenskim danima, da ispune svoje slobodno vrijeme? Evo, nedavno smo završili s tečajem programiranja koji je trajao 2 mjeseca. Uskoro počinjemo s još jednim tečajem u suradnji s jednom IT tvrtkom iz Splita. Tako da pratite naš face za sve novosti koje će uskoro stići. Osim toga imamo tečaj kineskog jezika koji traje par mjeseci. Prošle godine smo počeli s tim, tako da su ljudi iskazali želju da za nastavkom sudjelovanja na tom kineskom jeziku, tako da smo napravili ponovo taj tečaj. Imamo napredni i početni. Tako da su svi oni koji su bili prošle godine žele nastaviti, oni su u naprednoj grupi i imamo početničku opet grupu, to traje mjesecima i to je intenzivan tečaj, dobijete i certifikat instituta iz Zagreba. Tako da eto, to je, nama je to nešto, to nam je trenutno jako zanimljivo. Čujemo uvijek kako se paralelno odvijaju više stvari u klubu, uvijek čujemo Kineza tu iz druge prostorije, tako da nam je to simpatično. Ostale aktivnosti, svakodnevno neke novosti uvodimo. Svaki tjedan organiziramo sastanak s našim volonterima koji sami daju svoje prijedloge za aktivnosti, jer nama nekad se znamo zatvoriti i konstantno raditi neke iste stvari. Onda nam je dobro više razna mišljenja od raznih ljudi. Tako da planiramo još neke humanitarne aktivnosti, volonterske aktivnosti. Imamo i pripreme za maturu još uvijek. Tako da i na to upravo traju pripreme. Pratite naš Facebook. Zanimljivo mi je ovo sa kineskim jezikom. Kažeš da ima veliki broj zainteresiranih za kineski jezik. Ko su zapravo predavači? Predavačica je jedna kineskinja s Konfucijevog instituta iz Zagreba. Imali smo prošle godine 4 grupe po 15-20 ljudi. Sad je isto bila luda kuća, doslovno bilo je svađe oko toga zašto ja nisam primljen, zašto jesam. Mi bi stvarno htjeli da možemo sve primiti. Koliki su kapaciteti? Imamo tu prostoriju trenutno koju može primiti 15 do 20 maksimalno osoba, koja je baš opremljena kao predavaonica, odnosno kao učionica. A druga prostorija koja je više kao neka predavaonica, nije baš za nastavu. Tu možemo primiti do nekih 70 ljudi, ali to se uvijek odvija paralelno, tako da nam je kineski u toj učionici 15 ljudi, to je neki maksimum. Napravili smo čak u dogovoru s institutom više grupa, iako to nije bilo planirano, to je maksimum što smo uspjeli, ali nastavljat ćemo s tim, tako da svi koji nisu primljeni će naravno imati priliku za neki idući. Koliko se kineskog jezika može naučiti kroz 3-4 mjeseca? Kakve su feedback informacije?
Eto, toliko su dobri da su oni tili nastaviti. Imali smo nekog kolegu iz Cedre, to je udruga s kojom dijelimo prostor. On je pohađao taj naš tečaj kineskog i zna nam svako malo nešto na kineski reći. Stvarno se da naučiti jer je intenzivan, imaju i domaći, strogo je. Nema izlaženja vani, nema sve. Ozbiljno profesorica je baš stroga. To im je u početku bilo kao šta je sad ovo, ali kasnije je bilo drago jer su stvarno nešto i napravili. Tečaj je besplatan. Je. Da. Potičete mlade na volonterski angažman u društvu i sami organizirate nekakve volonterske akcije. Možemo li spomenuti neke i kazati zapravo kakav je odaziv mladih, koliko su spremni, voljni, željni danas u Splitu mladi volontirati? Mogu na svom primjeru reći, ja sam bila u Miocu, trećoj gimnaziji, u Splitu, nisam znala što je to volontiranje, kao i većina mojih kolega trenutno na fakultetu. Ja sam tada mislila da je volontiranje besplatni rad, da ti tu zapravo gubiš vrijeme i radiš nekome besplatno. Ali došla sam u klub, ne iz razloga da bi volontirala, u klub sam došla jer nisam imala di učit. Bio je period kolokvija i sve su prostorije bile zauzete za učenje i mi smo vidjeli, otvorio se neki klub mladih, šta je sad to? Piše ima besplatni internet, a ovo mi tamo. To je dovoljno. Mi smo došli tu učit i Romana je tada bila dopredsjednica, trenutno predsjednica. I ona je s nama pričala i mi smo tu dolazili svaki dan učiti. Na kraju smo se toliko dobro povezali, cijela ekipa, da smo mi odlučili biti prvi volonteri kluba mladih. Trenutno sam ja jedina od tih četiri prva volontera, tako da sam najstarija volonterka. I meni se to svidjelo. I ono što bih htjela reći ljudima, da volontiranje nije besplatni rad. Ja prije volontiranja nisam uopće ništa radila. Dok sam volontirala u klubu, još uvijek i volontiram, naučila sam puno toga. Stekla sam neke nove znanja i vještine i zahvaljujući tome sam dobila razne poslove. Tako da nije bilo toga i trenutno sad radim neki posao koji sam dobila zahvaljujući volontiranju u klubu. Tako da svakako bih preporučila mladima koji imaju vremena, pogotovo ako ste na fakultetu, umjesto da odete na kavu, možete vi na kavu otići, to se sve stigne, ali otiđite, volontirajte, ne morate u klub mladih ako vam se to ne sviđa, ali neku drugu organizaciju svakako. Ono što je važno napomenuti, što možda puno mladih ne zna, zapravo volonteri imaju svoju volontersku knjižicu u kojoj se isto tako upisuje radni staž, odnosno odrađeni sati, baš kao i kod onog posla koje ljudi rade u svojim firmama i to se onda kasnije boduje ili vrednuje kod nekakvog zapošljavanja. Tako je. Volonterska knjižica jednako izgleda kao i radna knjižica, samo je druge boje narančaste. I tu vam se pišu svaki sat koji ste vi proveli volontirajući. Ništa nije bačeno, ništa nije da ste radili za druge. Sami se za sebe radili i stekli ste neke znanja i vještine koje vam idu u knjižicu. Tako da pri razgovoru za posao neki budući, vi tu volontersku knjižicu također predajete kao neki dokaz što ste radili. Tu je i pečat i potvrda, sve je tu. Tako da nije to ništa bačeno i potrošeno vrijeme. Vi ste bili organizirali na proljeće jednu akciju uređenja gradskog kotara u kojem su prostorije vaše udruge. Znači, farbali ste zidove, sređivali ste malo grafite. Je. To smo isto nekako sve u zadnji tren. Htjeli smo preko lita da nisu sad tu predavanja jer znam i po sebi kad nema faksa, lito je, vruće, ne da mi se stati u nekoj zatvorenoj prostoriji. Tako da smo se trudili što više naših aktivnosti preseliti na otvoreno. I onda smo razmišljali što to možemo napraviti na otvorenom i pala nam je na ideju ta volonterska akcija Čišći kvart za čišći grad. Znači, počinjemo od Splita 3, uredimo Split 3, pa u nekim budućim akcijama i druge kvartove, tako da bi imali jedan ljepši naš Split. Krenili smo sa Splitom 3 jer smo mi u tom kvartu. Zapravo za Ruđerijadu smo imali, Ruđerijada je na Splitu 3, smo postavili ploču gdje su djeca i mladi koji su prolazili zapisivali što bi htjeli promijeniti u svom kvartu. I zapravo to nas je potaklo da uredimo Split 3 jer su pisali da žele opiturati zidove, da žele srediti smeće oko škola jer im je šporko, jer im smrdi, jer imaju neke igle, da bi htjeli nove branke na igralištima, tako da smo htjeli njima ispuniti tu želju, pa koliko možemo počistiti bar eto, Split 3 za početak. Već smo kazali, gledatelji su mogli zaključiti iz
naše priče da se klub bavi potpuno ozbiljnim projektima. Jedan od njih također imate u najavi, poduzeli ste već prve korake, a to je osnivanje Centra za mlade u Splitu. Evo, sad odmah na početku da razjasnimo što bi to bio centar. Imamo klub za mlade, centar za mlade, koja je zapravo razlika? Centar za mlade ne radimo samo mi, to smo mi, Infozona, Most, Udruga za prevenciju ovisnosti i CEDRA u suradnji s gradom Splitom. Znači, to ništa ne bi uspjelo da nije bio tu grad Split. Sve, taj natječaj je naglo izašao, imali smo rok od 15 dana i sad smo mi trebali uvjeriti grad Split zašto oni trebaju uložiti u neki centar za mlade. Stvarno, zahvalila bi im se, ukazali su nam povjerenje, saslušali su nas i na kraju su pristali da pomognu otvaranje tog centra za mlade. Također, projekt vrijedan više od 1,5 milijuna kuna. Čekamo rezultate koji bi trebali kroz koji mjesec doći. Split nam je partner. Ako se taj centar i otvori, to bi bilo jedan veliki prostor koji nije u vlasništvu niti jedne udruge, niti u grada. Znači, to je prostor koji gradski će sve udruge zajedno provoditi aktivnosti i to sve besplatno. Znači, u tom centru se ništa neće moći naplaćivati. Bit će opremljen računalima, imat će razne tečajeve, radionice, društvene igre, kvizove, čak i savjetovalište za mlade koje će voditi Most i Udruga za prevenciju ovisnosti, a svi ti ljudi koji će raditi na tom centru će biti financirani iz tog projekta. Tako da opet ćemo zaposliti neke nove ljude, otvorit ćemo veliki centar za mlade kojim će se moći družiti bez da šetaju, bez veze po kavama, mogu se doći tu podružiti i naučiti nešto korisno i sve će biti besplatno. Kada očekujete da bi centar mogao zaživjeti? Kroz koji mjesec bi trebali doći rezultati, tako da od 9. mjeseca sljedeće godine, ako to se ispadne kako smo zamislili, ćemo krenuti. Kazao sam da ste između ostalog volonterka i gejmerica. Gejmerica, za one koje možda ne znaju, je osoba koja aktivno igra internet igre ili video igre. I danas je to u svijetu jedan, pa možemo kazati, potpuno ozbiljan sport ili ozbiljna industrija. Vi ste u tom pogledu i organizirali jedno e-sportsko natjecanje u Splitu koje je postiglo jako zapažen uspjeh, zapažen rezultat, pa evo da čujemo malo i o tome nešto. Kako sam ja uopće došla u taj svijet igrica, sve je naravno započelo od malih nogu. Brat mi je godinu mlađi od mene, imala sam samo muške rođake oko sebe, tako da sam uvijek bila u muškom društvu. Kako mi je brat igrao Nintendo PlayStation, tako sam ja igrala s njim Nintendo PlayStation i nekako sam zavolila te igrice. Kasnije sam, kad je došao kompjuter, prebacila sam se na te računalne igrice. I eto, našla sam se u nekoj ekipi koja voli igrat, čak neki i žive od toga, profesionalno se bave gejmanjem. Sve je počelo kroz neku zezanciju, na kraju smo se stvarno i prijavljivali na neka natjecanja i čak došli do polufinala, dobri smo bili, ne biste vjerovali. I ušla sam u taj svijet gejmanja i dan danas igram svako moje slobodni trenutak, provedem na kompjuteru i onda sam odlučila organizirati natjecanje. Zašto? Jer postoje regionalni svjetski natjecanja, ali koja su baš za profesionalne gejmere. To su milijunski fondovi, to su ogromne nagradne, novčane nagrade. Ja sam htjela to približiti nama, ovima koji vole gejmanje i to im je u srcu, ali nisu sad profesionalci. Tako da sam organizirala Battle for Split. To je prvi LAN regionalni turnir u Splitu. Na kraju je to da treba biti zapravo lokalni splitsko natjecanje, ali su nam se javili i ostali gejmeri iz Srbije, Slovenije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine. Na kraju je to prešlo u 700 gejmera koje se natjecalo za glavnu nagradu od 10.000 kuna. Još je tu došlo i gledatelja i to je na kraju ispao pravi spektakl. Tako da smo odlučili to i ponoviti i to će se sad održavati tradicionalno svake godine, ako Bog da. Idući je opet u 5. mjesecu, 20. i 21. svibnja. Mm-hmm. Tako da pratite našu Facebook. Evo i sama si kazala da je to u svijetu jedna skroz ozbiljna industrija u kojoj se zarađuje veliki novac, odnosno vrti se veliki novac. Kako je stanje u Hrvatskoj? Je li to još zaživjelo ili je to u nekakvim svojim začecima? Vani je to zapravo fenomen. To je najbrže rastuća industrija trenutno i sve firme počinju ulagati. Ne znam, ako ste pratili medije, ne znam,
razne firme su počele ulagati u e-sport. Kad smo mi krenili, nitko u Hrvatskoj, osim gamera, nije znao što je to e-sport. Nama je bio problem sa sponzorima, jer je nama natjecanje cijelo besplatno bilo, nije bilo kotizacije. I nama je bilo problem naći sponzora. Jer kako ćeš ti nekoj firmi koja se bavi samo sportskom opremom, nogometom, kako ćeš ti njima objasniti, ej, i ovo je digitalni sport. I s tim smo se namučili, ali na kraju je to toliko dobro ispalo da su se nama sad počeli sami javljati sponzori i tražiti neka dugoročna sponzorstva i postepeno mislim da smo napravili neki korak, da smo čak i mi utjecali na to da malo osvještimo naše stanovništvo šta je to je sport industrija i mislim da nas čekaju velike stvari. Čak sam vidjela da Sveučilište u Zagrebu počinje otvarati neko svoje sport natjecanje. Internet, odnosno IT sektor je definitivno budućnost ne samo Hrvatske nego svijeta, pa evo pričamo o tome već neko vrijeme. U svijetu već postoje kriptovalute ili internet valute kojima se plaćaju razno razne stvari, kupuju stvari. Pa moramo kazati da je Klub mladih u Splitu prvi u Hrvatskoj koji je pokrenuo svoju kriptovalutu. Tako je, postoje kriptovalute koje su poznate, koje svi koriste, na primjer Bitcoin, svi su čuli, ako i ne znam što znači, bar su čuli da postoji neki Bitcoin. Oni postepeno trude se zamijeniti plaćanje internetom bez kartica, bez svega, kroz te kriptovalute, što je zapravo i sigurnije. Sad postoji cijela priča zašto je to sigurnije. Ali evo, mi smo u Klubu mladih upoznati s tim kriptovalutama, jer u suradnji sa udrugom Startup.hr i s Tomislavom Mamićem radimo blockchain workshope i meetupe. Blockchain je zapravo platforma, ajmo reći tako, za kriptovalute. Tako da smo mi odlučili na jednom blockchain workshopu, radionici, napraviti kriptovalutu Kluba mladih Split koja se zove KMS, odnosno KAMES. To je to prva hrvatska kriptovaluta. Da, ona ima svoju vrijednost. Vi bodujete volontere svoje, ako se ne varam, njome. Tako je, ta valuta se dijeli na temelju doprinosa Klubu mladih Split. Bilo to kroz volontiranje, bilo to kroz neki predavači ili kroz bilo koji način koji ste pomogli, sudjelovali u aktivnostima Kluba mladih Split. Kroz neke te bodove vi dobijate određene KAMESe koje kasnije možete iskoristiti za plaćanje nekih radionica, tečajeva ili čak i za glasanje na našim skupštinama. Da. U sve ovo što smo kazali, Matea, ti si studentica, uspješna studentica FESBA u Splitu. Dobila si nagradu na proljeće Splitski pupoljak. To je nagrada zbog tvog volonterizma i zbog toga što si pomagala mladim ljudima. Držala si repeticije, besplatne repeticije iz matematike. Kada sve stigneš ovo? Ja imam problem. Ja sam radoholičar i hiperaktivna. I to što se tiče volontiranja, meni je mama rekla, Matea, ti misliš da ti samo možeš promijeniti svijet i ti sve hoćeš raditi. I to je jedan veliki, ne znam je li problem ili nije, ali smatram da ako netko krene, nastavi se. Evo, htjela bih spomenuti kako smo mi imali humanitarnu biciklijadu na Marjanu za Centar za odgoj i obrazovanje Juraj Bonači, za koji smo prikupljali donacije za uređenje dvorišta. Mi smo prikupili tu 1.000 kuna, 2.000 kuna, ali na temelju toga su i druge organizacije vidjele da Juraju Bonačiju trebaju novci za uređenje dvorišta i one su se uključile i kroz 72 sata bez kompromisa su im sredili cijelo dvorište. Znači, mi koji smo pojedinci pokrenuli neku manju akciju, na kraju je to rezultiralo nečim stvarno velikim, tako da mislim da možete promijeniti svijet ako se potrebi. Evo, to je nekako i poruka s kojom ćemo završiti ovu našu današnju emisiju. Za kraj, evo, samo par riječi možda mladima da ih potaknemo da na volonterizam, odnosno na društveni angažman ili na kraju krajeva da se jave u Klub mladih. Pa najbolje vam je doći u neku organizaciju. Znam da je teško, pogotovo sam, nisam nikad htjela sama doći u nepoznato, ne znam tko je tamo što me čeka, ali mi smo stvarno otvoreni smo za sve, druželjubivi smo, imamo hrane, pića, imamo svega, kava je uvijek besplatni tu, internet. Sve je besplatno, internet je besplatno i kava je besplatna. I uvijek su tu volonteri koji će rado samo popričati i prenijeti vam svoje iskustvo, tako da najbolje vam je s njima pričati nego da vam ja sad ovako puno ne pričam. Znači, dođite, ako ne u Klub mladih, u bilo koju ili studentsku organizaciju ili neku drugu udrugu za mlade ili za bilo što, priključite se, ono, probajte, nemate što izgubiti. Matea, hvala ti lijepa što si bila naša današnja gošća. Želimo ti naravno puno uspjeha tebi privatno, osobno i u svim tvojim poslovnim projektima. Hvala vama i još jednom lijep pozdrav svim gledateljima.
Hvala i vama, poštovani gledatelji, na pozornosti. Bio je ovo još jedan konsenzus u programu Mreže TV. Ako ste nešto propustili u našoj današnjoj emisiji, potražite to u našoj rubrici Videoteka na adresi www.mreza.tv. Do sljedećeg susreta u Eteru. Lijepi vam pozdrav.